Ulazak u 2024. godinu donio nam je i neke promjene, ono što će pogoditi sve građane, svakako je prestanak obveze dvojnog iskazivanja cijena u trgovinama. A u tim trgovinama dio građana trebao bi imati više eura za potrošiti. Naime, minimalna plaća za 2024. godinu porasla je na 840 eura bruto, a neto minimalac trebao bi biti oko 677 eura. Prema najavama Ministarstva znanosti i obrazovanja pak minimalna studentska satnica u ovoj godini iznosit će 5,25 eura neto. Promijenjena je i odredba vezana uz napojnice, koje se može ostavljati i putem kartica. Neoporezivi dio je 3360 eura godišnje, a iznad propisanog iznosa se oporezuje kao konačan drugi dohodak po stopi od 20%. A žene će od ove godine kasnije u mirovinu. Sa 63 godine i 6 mjeseci uz najmanje 15 godina staža. U prijevremenu mirovinu će ženske osobe moći otići s 58 godina i 6 mjeseci, točnije s 33 godine i 6 mjeseci staža.